gdje postoje, znate i sami, odvojene škole, odvojeni vrtići, odvojeni kafići i ljudi u takvom okruženju ne vide za svoju obitelj mjesto ostanka. Nažalost, opet ko je tu kriv, kriv je HDZ i Andrej Plenković. Tek za nekoliko mjeseci saznat ćemo točan popis po etničku strukturu. Što očekujete za grad Vukovar? Očekujem da ćirilične ploče neće biti nikada u gradu Vukovaru. To će pokazati i popis stanovništva, da ih nema 33%, da su oni prijašnji popisi stanovništva, da se manipuliralo sa njima, da je SDSS tu imao svoje prste, da su znali u kućama koje ne postoje, koje je dokazano da ne postoje u kućnom broju, da je srušena, da niko ne živi u njoj, znalo je biti popisano po 45 ljudi. To znam 100% i znam koje su to kuće bile. Ovaj put to neće biti tako, znam da nije tako i nema ih 33%, evo sad 100% sigurnošću vam kažem da ih nema toliko i neće biti ćirilica u Vukovaru. Hvala. Hvala vam lijepo.